Dobar dan i pozdrav svima. Prije dva tjedna klub zastupnika Mosta je najavio inicijativu za osnivanje istražnog povjerenstva, saborskog istražnog povjerenstva o radu stožera i drugih nadležnih institucija za vrijeme trajanja pandemije COVID-19 u Hrvatskoj. Ovaj tjedan završit ćemo formalno obličenje i poslati u proceduru taj zahtjev. Ono što se dogodilo prije par dana je potvrdilo ispravnost i nužnost te inicijative. Naime, HINA, a potom i drugi hrvatski mediji su prenijeli kako su Europska unija i Pfizer konačno postigli dogovor o višku cjepiva protiv COVID-19. Saznali smo da je dogovoreno da se ta količina, da tako kažemo, zaostalog cjepiva, dakle cjepiva koje je naručeno i koje se mora platiti unatoč tome što se sigurno neće iskoristiti, a vrlo vjerojatno ni proizvesti, da će se smanjiti za trećinu. Ali će se morati platiti penalizacija za svaku neisporučenu dozu. Što to znači? To znači sljedeće. Iz informacija koje do sada imamo, Hrvatska je ukupno naručila 18.905.838 doza cjepiva, od čega smo četvrtinu, oko 5,3 milijuna cjepiva, iskoristili. Neisporučeno je ostalo oko 7 milijuna cjepiva. Točnu cijenu cjepiva ne znamo jer su ugovori s farmaceutskim kompanijama, suprotno svim deklariranim demokratskim načelima Europske unije, potpuno netransparentni. No u javnosti se baratalo s cifrom od oko 20 eura po dozi cjepiva. Što to znači? Pa provizorni račun pokazuje da je Hrvatska do sada bacila oko 140 milijuna eura na cjepiva koja je kupila, koja su stigla, ali koja nije iskoristila. Pri čemu je stvarni iznos i puno veći od tih 140 milijuna eura, jer skladištenje i uništavanje medicinskog otpada itekako košta. No to nije sve. Da stvar bude gora, pored tih okvirnih 140 milijuna eura bačenog novca poreznih obveznika, Hrvatsku očekuje bacanje još otprilike 140 milijuna eura, ako se ne izbori revizija ugovora s farmaceutskim kompanijama, s obzirom da je službeno proglašen kraj pandemije. I što naša vlast čini? Kao što možemo saznati iz toga što je prenijela HINA i ostali mediji, neke države članice Europske unije pobunile su se protiv takve pogodbe koja prvenstveno ide na ruku farmaceutskim kompanijama, jer ćemo plaćati doze cjepiva koje nikada neće biti napravljene. A što čini naša vlada? Od ranije je poznato da su Bugarska, Poljska, Litva i Mađarska tražile reviziju nepravednih ugovora. A sada se operira s time da su Mađarska i Poljska zemlje koje su odbile ovakav sporazum. Zašto Hrvatska nije među zemljama koje štite novac svojih poreznih obveznika? Usudi li se Andrej Plenković suprotstaviti čelnicima EU kada su u pitanju materijalni interes i prava njegovih građana? To je pitanje. Zbog svega navedenog, Klub zastupnika Mosta neodgodivo traži odgovor na sljedeća pitanja. Prvo, je li Vlada Republike Hrvatske službeno tražila izmjenu postojećih ugovora s farmaceutskim kompanijama od kojih je nabavljala cjepiva? Drugo, je li Vlada Republike Hrvatske prihvatila ovakav jalovi kompromis kojim ćemo plaćati cjepivo koje nikada nećemo ni vidjeti, ili je među onim suverenim zemljama koje štite novac svojih građana? Treće, koliko Hrvatska još doza cjepiva očekuje? Četvrto, po kojoj cijeni i gdje će Hrvatska skladištiti pristigle doze cjepiva? Peto, koliko Hrvatsku košta uništavanje suvišnih doza cjepiva i skladištenje goleme količine medicinskog otpada, te gdje se ono odvija? S obzirom da je riječ o pitanjima od nespornog javnog interesa, očekujemo brzu reakciju nadležnog ministarstva i prije početka rada saborskog istražnog povjerenstva o tim temama. Ako aktualna vlast Andreja Plenkovića doista nije učinila ništa da se izbori da ne plaćamo cjepivo koje ćemo ili uništiti ili nikada neće ni biti proizvedeno, a nema nikakvih naznaka da je postupila suprotno, to je doista legalna pljačka stoljeća hrvatskih građana. I takvo postupanje ravno je veleizdaji.
na što klub zastupnika Mosta sigurno neće šutke pristati. Klub zastupnika Mosta i dalje će inzistirati na tome da se istraži sva nabava medicinske opreme za vrijeme pandemije i razotkriju sve koruptivne aktivnosti COVID profitera. Istaknut ću još jednom da je još u ožujku 2020. na početku cijele priče vlada donijela odluku da nabava sve opreme ide mimo zakona o javnoj nabavi i pod oznakom tajna. Zašto? Evo možda u ovim brojevima koje sam iznio leži dio odgovora. Ja ću napomenuti da je Pfizer samo 2022. zaradio rekordnih 100,3 milijarde dolara. Najveća zarada u 174 godine dugo je povijesti te farmaceutske tvrtke. 100,3 milijarde dolara. I nije dovoljno, nego treba lihvarski naplatiti ono što nikada neće biti proizvedeno ili će biti proizvedeno pa dostavljeno, pa će taj koji je to kupio što mu ne treba još plaćati zbrinjavanje toga kao medicinskog otpada. A mi vidimo da naša vlada po tom pitanju ništa ne čini. Ako ima pitanja oko ove teme ili bilo koje druge, stojim na raspolaganju. No, možda vas kako zapravo se morate da pitanju ovo povjerenstvo i što ako rekli ste da ćete žurno tražiti odgovor ministarstva, ako se ne varam, pitanje što ako ne odgovore? Dakle, onaj čije su ruke i savjest čista ne bi trebao imati ništa protiv osnivanja saborskog istražnog povjerenstva. Zašto Saborsko istražno povjerenstvo? Pa zato što ovo nije samo pitanje ekonomije, dakle uludobačenog novca, a opravdano sumnjamo barem 280 milijuna dolara da će biti bačeni u ludo, nije samo pitanje oštećene ekonomije, uništenog zdravlja građana, masovnog, potpuno neopravdanog kršenja ljudskih prava, nego je to i političko pitanje. Sabor je mjesto na kojem se mogu ispitati svi aspekti te priče. Pri čemu će ono gdje bude materijala za DORH, naravno prepuštat će se DORH i organima gonjenja. Ali samo Sabor ovu kompleksnu, slojevitu, višedimenzionalnu priču može zahvatiti istražnim povjerenstvom u cijelosti. Dakle, radi se o tome, ovaj tjedan ćemo do kraja obličiti zahtjev, skupiti potpise, njih ne treba puno, 10% je dovoljno svih zastupnika i poslati u proceduru. A ono gdje apeliram doista na medije da ova pitanja koja ste čuli danas s vrlo konkretnim brojkama i pokazateljima postavite i predsjedniku vlade i ministru zdravstva i ljudima koji su vodili stožer. Ima još pitanja? Ako nema, to je to. Zahvaljujem se i vama na pozornosti.